Utakmica u Velikoj Gorici bila je kao veći dio njih ovoga prvenstva za NK Osijek. Loš ulazak u susret, domaćin opet prvi povede i onda Osijek počne igrati onako kako bi trebao od samog početka. Ipak bilo je to dovoljno tek za 1-1, ali ne i preokret, a bijeloplavi su u tome bili onemogućeni nakon što je izravni crveni karton 10 minuta prije kraja susreta dobio Kristijan Lovrić. Ostaje dojam da su osjećani mogli više, jer bili su bolja momčad u drugom dijelu, a vratar Domini Dominik Kotarski bio je najbolji akter utakmice. Oni su bili, što želim naglasiti danas, prvo povrijem, agresivni, brži. Kažem, da li su se bolje prilagodili, da to nam ne smije biti apsolutno alibi. I zasluženo su vodili. Dok drugo po vrijeme, kad smo se mi digli, digli smo agresivnost, ono što nismo imali, stajali bliže igraču, odmah smo zabili gol i u tom nekom u toj nekoj dominaciji gdje smo zabili imali još ja mislim, igru, više od igre, nismo i onda njima dozvoljavali. Nažalost dobijemo crveni kartin i onda su opet teško bilo. Mislim da smo po šansama mogli više i da je bilo malo samo sreće. Ovaj, mislim da, da, smo mogli do pobjede, zabili su nam evropski gol, šut 30 metara u praktički nam nisu, osim one prve početne šanse, nisu ništa stvorili kad je dosuđeno zaleđe, nismo previše dali gorici, s druge strane imali smo jako puno dobrih situacija, i, ali ono, cijela sezona je ovakva, to je stvarno nemoguće šta mi možemo promašiti. Puno je Osijek promašivao doista tijekom cijele sezone i ta loša realizacija je bijelo-plave koštala ambicija i trofeja. Kapetani i trener opisali su sezonu i treće mjesto koliko su zadovoljni ostvarenim. Zadovoljan sam do onog trenutka, do ajmo reći tih zadnjih pet kola stvarno ovaj dečki su ginuli svi smo ginuli mi stožer stvarno navijači i njima se zahvaljujemo na, na podršci tijekom cijele sezone stvarno svakom čast i ovdje su došli po, po suncu tako da kažem ginuli smo i ginuli smo i tad ali nešto se dogodilo da jednostavno da smo pukni pod pritiskom pod ne znam čim jednostavno žao mi je bilo da, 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 da smo samo tako se raspali kažem nismo zaslužili ali opet ne umanjuje da smo odigrali stvarno dobru sezonu Zadovoljan sam, ipak je ovo onako nakon prošlogodišnje sezone druga najuspješnija u, u povijesti kluba i možemo biti s tim zadovoljni. Imali, zadovoljni, imali smo velike konkurente u Rijeci Hajduku i Dinamo. Oni su za ovoliko bodova koliko su ispred nas i bili bolji od nas. Tako da na, na tome im treba čestitati. Mi pri onit radu na godinu pokušati se još bolje pripremiti i pokušati u sljedećoj sezoni biti još uspješniji. Po svemu sudeći trener Bjelica ostaće na kormilu Bijeloplavih plavih još jednu sezonu koliko mu traje ugovor ali do službene informacije ćemo još sačekati igrači i stožeri imat će kratak odmor jer već sredinom lipnja počinju pripreme za novu sezonu i već tada će puno stvari biti jasnije osijek će sigurno težiti i pojačavanju momčadi jer slijede i europski izazovi navijači i svi ljubitelji nogometa neće imati dug ljetni odmor od svoje najomiljenije zanimacije